Sad si čovjek. A sad si... Zadnja noga, kokoš. To nije kokoš, to je... Nešto gore. Znači ovaj... Kokoš je samo... A ti ideš... Oko ptica koja se... Sad u dužinu samo. To je ovo je gore. To bi trošila energija, kokoš bi trošila energiju, tako. Zato ona ide samo u dužinu. Čekaj, ne više ravno osobu sam. Kaj? Išao sam ravno, kako si rekao. Ipak si išao gore. Ajde, još jedan put. Znači, sad si čovjek. Čekaj, čovjek si. Sad si čovjek, sad si... Kokoš. Nisi još, niže. Zadnja noga. Prsti unutra. Sad je dobro. Prva, ne tako loša kokoš. Možeš to još jedan put? Ne, prvo si čovjek, čekaj. Čovjek. Sad si... Kokoš. Sad. Još ajde sad to isto sa zdjelicom unutra i da si... Samo zdjelicu unutra. Brže, nema filma. Film nestaje. Go. Zadnja noga. Kokoš naoružana sjekirom.